Odnosi Rusije i NATO-a su došli do nivoa direktnog sukoba, saopšte je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Zapravo odnosi su sada skliznuli na nivo direktnog sukoba. članica alijanse, kao i sam NATO, nisu više nešto što konstantno raste i već su umješani u sukobu u Ukrajini. Članice NATO-a nastavljaju da se kreću ka našim granicama i proširuju vojnu infrastrukturu duž granica, rekao je Peskov novinarima. On je napomenuo da alijansa koja je osnovana kao instrument sukoba nastavlja da pokazuje svoju suštinu i da vrši svoju funkciju koja ne doprinosi bezvjednosti već se pretvara U factor destabilizare.